Ja ću odgovoriti na oba pitanja i na komentare. Najprije da podsjetim da je meni bilo veliko zadovoljstvo pomoći stvoriti preduvjete da Bosna i Hercegovina još u vrijeme dok sam bio zastupnik u Europskom parlamentu preda zahtjev za članstvo 2016. godine. Upravo kada je Nizozemska imala predsjedanje Vijećem Europske unije. Još mi je bilo veće zadovoljstvo zagovarati, lobirati i inzistirati da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata za članstvo u Europskoj uniji. Kolege, za razliku od svih vas i gospođa von der Leyen i gospodin Rutte, bile su na sastanku u Briselu 14. prosinca, jako dobro znaju koja se država najviše zalagala za otvaranje pregovora s Bosnom i Hercegovinom i koju tu državu predstavlja, to jest ja kao predsjednik Vlade Republike Hrvatske već 8 godina. Kada je riječ o tome da se jutros nisam priključio kolegama na sastanku u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, moj potez nikako nije bio usmjeren da iskažem bilo kakvo nepoštovanje prema instituciji predsjedništva. Dapače, zahvaljujući na inicijativu Hrvatske, ovaj tim Europa je danas u Sarajevu. I to baš u ovom sastavu i ne slučajno ovom sastavu i ne slučajno ovako rano u ovoj godini da stignemo ostvariti zajedničke napore koji će omogućiti otvaranje pregovora za točno 2 mjeseca. Moj potez odnosi se na jedan problem koji postoji u Bosni i Hercegovini od 2006. godine. On se ponovio i 2010. ponovio se i 2018. ponovio se i 2022. A odnosi se na izbor hrvatskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Gospodin Komšić, što nije bila praksa do 2006. kao što svi vi znate, a i mi dobro znamo, biran je ne većinskom voljom hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, nego glasovima drugih naroda. Mi kao hrvatska vlada, ja sam već 8. godinu premijer, smo jako protiv toga. Ne zato što imamo nešto protiv gospodina Komšića ili predsjedništva, nego principijelno smatramo da je za kvalitetno funkcioniranje Bosne i Hercegovine, za ravnopravnost između sva tri konstitutivna naroda, važno da se ta ravnopravnost očituje u izbornom procesu. On je za hrvatsku vladu, a ne samo za mene, već i za sve druge institucije Republike Hrvatske, član predsjedništva koji predstavlja hrvatski narod, ali bez legitimiteta većinske volje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Iz toga, nažalost, mi njega nismo primili u Hrvatskoj sve ove godine, niti smo ga posjetili dok je on na toj dužnosti ovdje u Sarajevu.